Akro grupe Krila Oluje. Molim poručnika Natka Mišljenca da preuzme moderiranje programa koji slijedi. Nakon uspješne prezentacije na koju smo, vjerujem, svi ponosni, nadporučnik Daniel Rigo. Prvi desni pratitelj, satnik Krešimir Oštrić. Repni pratitelj, bojnik Ivan Andžić. Vanjski lijevi pratitelj, bojnik Nino Perović. Vanjski desni pratitelj Matija Đurašin. Drage obitelji, dobrodošli. Jako mi je drago da smo se okupili u ovakvom broju za ovakav lijepi događaj, a to je prezentacija programa akrobatske grupe. Obuka je trajala 7 mjeseci, 7 dugih mjeseci. Bilo je naporno, bilo je uspona i panova. Međutim, meni je jako drago da ovdje stojim pred vama nakon što je program odrađen i zadaća izvršena. I jako mi je drago da prezentiramo program i nadam se da ovaj program koji smo prezentirali pred vama je zapravo ispunio vaša očekivanja i opravdao uloženo povjerenje. Hvala vam puno na svima na podršci koju ste pružili direktno i indirektno u izvršenju ove zadaće. Još jedna zahvala, možda malo i veća, je zapravo našim obiteljima koji su bili tu sav taj period dok smo ih obučavali. Hvala im puno na strpljenju, hvala puno na razumijevanju, hvala puno na potpori. Bez tog razumijevanja, te potpore, ovo bi bilo zasigurno puno, puno teže zabaviti. E sad, kako bi malo pojasnili kroz šta ste prolazili, naše obitelji, znači starih nastavnika, oni su prolazili već nekoliko puta kroz ovaj proces, međutim, obitelji mladih pilota koji su sad tek završili, po prvi put zapravo vide ovaj proces obuke. Kako bi usporedio kroz šta su prošli momci, bi samo rekao da 7 mjeseci koje spominjem obuke je jedan generički podatak i zapravo profesionalne akrobatske grupe se najčešće obučavaju tako u nekom roku, međutim, slično sa profesionalnim grupama tu staje. Odraditi ovakvu zadaću, jednaku zadaću sa jednakim sigurnosnim aspektima ispred nas, ali sa djelićem nalita, sa djelićem logistike, sasvim nešto impresivno i obitelji moraju biti ponosni, mladi pilote i nastavnike koji su to uspjeli odraditi. Ja sam izuzetno zahvalan i ponosan da ih mogu prezentirati. Vrhunski su profesionalci i jako mi je drago da ih mogu vidjeti.
Hvala svima još jednom na svemu, hvala po obiteljima, hvala zapovjedniče, hvala ministre. Čast mi je što sam danas ovdje sa vama. Svaki moj dolazak u Zemunik je u pravilu jedan novi poseban doživljaj i danas upravo na ovom predstavljanju novog programa akrobatske skupine Krila Oruje i rasta novih članova je jedan novi poseban doživljaj. Doželje koje smo svi mogli osvjedočiti kroz ove 22 minute koje su za nas bile vrlo atraktivne. A vjerujem i za vas same pilote koji svakim danom, svakim rastom između sebe vidite da se rađa nešto novo. Satnik Darko Belančić, voditelj akrobatske grupe Krila Oruje. Dobro, koliko vas nastupa očekuje u 22. Što se tiče međunarodnih, 4 međunarodna mitinga imamo. Što se tiče hrvatskih, još uvijek čekamo potvrdu, ali ja se nadam da će biti čim više. Srednju kameru. Dobro, rekli ste da ste... Može. Nikolin, rekli ste da ste se pripremali 7 mjeseci. Kako je to izgledalo? Vidjeli smo vaš nastup možda prije nekih mjesec dana kada su ovdje bili kolege iz Engleske. Da. Kada ste pokazali dio tog kompetencije. Kako je to izgledalo? Koliko je bilo naporno s obzirom da imate nove članove? Pa vratiti sposobnosti uvijek je teško. To je nešto što iziskuje ekstra napora i sve. Ovaj proces koji stvarno u istinu traje 7 mjeseci. Bilo je naporno, bilo je uspona, bilo je padova, bilo je svega. Međutim, sustavno smo pristupili, imamo izuzetno kvalitetan kadar i momci su jednostavno uhvatili, ali to je proces koji traje. Njega se ne može skratiti, to jednostavno iziskuje puno vremena i puno truda. Međutim, evo, tu smo, gdje smo, uspjeli smo odraditi, tako da jako smo zadovoljni učinjenom. Hvala vam. Ajde još samo malo da drvimo oko ovih međunarodnih, jer ne možete najaviti neko spektakularno međunarodno. Već sad kroz par dana, znači u četvrtak ujutru, putujemo u Francusku. Imamo prvi međunarodni miting, zato je ovo sve ovako malo stisnuto, zato što smo morali raditi prezentaciju i vrlo rano idemo na međunarodni miting. Očekuje nas Francuska, odlazimo u četvrtak, vraćamo se u ponedjeljak, nadamo se da će biti sve ok, da će nas vrijeme poslužiti kao i ovih dana. Nakon toga imamo jedan nastup u Sloveniji i kasnije ćemo imati Austrija i Češka, ali to je tek u rujnu, tako da bit će u svakom slučaju dinamično. Od hrvatskih nastupa svakako ćemo imati dan oružanih snaga i dan pobjede i stvarno se nadamo da će biti neki civilni nastup, tako da se predstavimo pred civilima. To bi bilo zapravo najbolje. Natporučnik Daniel Rigo, prvi lijevi pratitelj u ovakvoj grupi. 3 godine sam bio i službeni komentator grupe. Evo nam, možete reći kako se osjećate? Ovo je bila sad velika prezentacija, veliki trenutak. Zašto ste uopće ušli u ovu skupinu? Pa, ima tu onako malo su izmišljene emocije, pošto već sam 3 godine zadnje sam proveo sa grupom kao komentator. I naravno da već sam upoznat nešto sa radom grupe, a naravno da je sad svako ko uđe u tu grupu da i poleti s njima. Tako da, emocije onako još se nisu slegle. Mislim da će to tek doći tek na večer, da shvatim zapravo da sam odradio taj prvi svoj let. No, obuka isto bila poprilično teška, ali uz ove naše zadaće akro grupe imamo i zadaće unutar eskadrile kao nastavnici letenja. Tako da, sve u svemu, tek na večer će, mislim, doći sve na svoje. A zašto ste postali član ove skupine? Je li to stvar prestiža ili ste željeli što? Pa sam, mi kad smo došli ovdje na selekciju, kad smo vidjeli zapravo sam rad akro grupe, kako oni zapravo izvode sve te elemente i kako predstavljaju zapravo naš rad eskadrile, ne samo eskadrile, nego svakog pojedinca Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. I onda vas to onako malo zaintegrira ponovno, pa zašto ne bi bio ja taj koji će zapravo promovirati HRZ i naš posao.